Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Naša današnja država je Andora. Kneževina Andora je mala europska država u Pirinejima između Francuske i Španjolske. Ona je jedna od katalonskih zemalja, jedina s potpunom neovisnošću. Danas njeno gospodarstvo buja zahvaljujući turizmu i statusu poreznog raja. Budući da ova država nema svoju vojsku, njena odbrana dužnost je Francuske i Španjolske. Andora je planinska država smještena u istočnim Pirinejima, a prosječna visina države je 1997 metara, a najviša točka je Coma Pedrosa s visinom od 2943 metra. Popularna je među planinarima zato što je uspon na nju jednostavan, ali naporan. Planina koja je u obliku piramide nalazi se na sjeverozapadnoj granici sa Francuskom i Španjolskom. U prošlosti je imala ulogu barijere između Andore i Francuske, a njena nedavna izloženost turizmu privukla je milijune ljudi da uživaju u jedinstvenoj ljepoti njenih brda i dolina. Coma Pedrosa pripada planinskom vijencu Pirineja. A sada prije nego što nastavimo sa videom, pretplatite se na kanal ako već niste. Između planina se nalaze tri uske doline koje čine oblik slova Y i spajaju se u rijeku Valiru koja teče prema španjolskoj Kataloniji. Ovdje se nalazi najniža točka Andore, a iznosi 870 metara. Andora La Vella je glavni i najveći grad Andore, a nalazi se na jugu zemlje u uskoj Pirinejskoj dolini Gran Valira. Glavni je grad od 1287. godine, a službeno od donošenja prvog Andorskog ustava 1993. godine. Sjedište je zakonodavne, izvršne i sudske vlasti. Najvažnije privredne grane su turizam i financije. Turizam je glavna andorska gospodarska aktivnost koja nosi oko 80% ukupnog BDP-a. Godišnje državu posjeti oko 9 milijuna turista koji su privučeni bogatom zimskom i ljetnom ponudom te bezporeznim proizvodima. Iako je jedini službeni jezik katalonski, vrlo često se koriste španjolski, francuski i portugalski. Andora ima vrlo bogat folklor i mnoštvo narodnih priča čiji korijeni sežu čak iz Andaluzije i Nizozemski. Andora je vrlo važna u katalonskoj kulturi jer su izvorni Andorci Katalonci te predstavljaju važno katalonsko kulturno središte. Andorska klima je slična umjerenoj klimi svojih susjeda, ali zbog velike visine područja ovdje ima prosječno više snijega zimi te su temperature niže ljeti. Zemlja ima ukupno 120,3 km granica, a od toga 56,6 km sa Francuskom i 63,7 sa Španjolskom. A sada nekoliko zanimljivosti o Andori. Vjerovali ili ne, Andora je 14. najstarija zemlja na svijetu. Kad smo već kod brojeva, dodajmo i da je 16. najmanja. Po očekivanom životnom vijeku, Andorci se nalaze na drugom mjestu, odmah iza neuništivih Japanaca. Više od 70% površine zemlje je zapravo nacionalni park koji potpada pod UNESCO-vu zaštitu. Što se tiče kriminala, on je ovdje gotovo kao i vojska, nepostojeći. Radi se o jednoj od najsigurnijih zemalja na svijetu. Toliko o Andori, hvala na gledanju, pretplatite se na kanal i do sljedećeg videa. Pozdrav!